Kovačići i grupa Karamela u Celju pripremili koncert za pamćenje. Ove subote 12. listopada obilježavamo Nacionalni dan albuma. Meri Cetinić obilježit će 40 godina karijere u Lisinskom. Premijera spota Oprosti majko izvodi Zdravko Škender. Glazbene legende Dado Topić i grupa Karamela udružili su snage te u intimnoj atmosferi plesnog centra u Celju publici priuštili koncert za pamćenje. Za glazbenike koji su stvarali rok povijest ovih prostora, glazba je oduvijek bila umjetnost, a od takvog poimanja glazbe nisu odstupili niti u više od pola stoljeća bavljenja s njom. Osjećamo puls publike i znamo šta treba svirati u kom trenutku da bi za njih to bilo interesantno. Muzički interesantno. Mi glazbu shvaćamo kao umjetnost, ne kao sredstvo za zabavu ili za sredstvo za znojenje ili za neku vrst jogginga u jednom prostoru. Mi jednostavno sviramo glazbu koja je namijenjena ljudima koji cijene umjetnost. Glazbeni sladokusci posebice su uživali u rock klasicima grupe Time, a odlično su prihvatili pjesme grupe Karamela s njihova posljednjeg albuma Brez strahu. Ovdje je publika koja poštuje prvenstveno glazbenike, poštuje njihovo znanje, njihov entuzijazam, njihovu želju za dokazivanjem, njihovu želju za dobrim sviranjem na stage-u, i to kad prepoznaju, onda je to jedna atmosfera u kojoj je veoma lijepo svirati, publika je predivna i to je upravo ono zbog čega mi ulažemo godine rada i probanja da bi dostigli taj nivo. Dado Topić, jedan je od ključnih protagonista jugoslavenske rock scene 70. godina, jedan je od osnivača supergrupe Time, u čijem su prvom sastavu bili Tihomir Popasanović, Vedran Božić, Mario Mavrin, Ratko Divjak i Brane Lambert-Živković. Ekipa iz Nova 1972. godine objavila je svoj prvi LP Time, koji postiže neočekivani komercijalni uspjeh, ali i ulazi među najbolja diskografska izdanja ovih prostora. Ekskluzivno i limitirano vinilno reizdanje tog kultnog albuma je u pripremi, a trebalo bi biti objavljeno do kraja ove godine. Drago mi je da ide vinil, to je opet jedan trend koji je vrlo popularan u svijetu i to je lijepo. Drago mi je da je izabrao grupu Time. A ako krenemo mi tim putem da krenemo jednu širu promociju, mi imamo kompletnu logistiku koja je spremna Kroaciju samo da kaže dečki idemo na put, radimo, mi smo spremni. Ove godine drugi po redu Nacionalni dan albuma obilježavamo 12. listopada. Za tu je prigodu Hrvatska diskografska udruga u suradnji s diskografima već ovog tjedna osigurala čitav niz popusta na albume u vašim omiljenim prodavaonicama. Glazba je zvonka radost i za one koji je slušaju i za one koji stvaraju, a upravo je stvaranje albuma za većinu glazbenika posebno iskustvo. Vremena i truda je jako puno potrebno da bi se snimio jedan album. Mi muzičari smo najveći lažljivci valjda po pitanju ovih datuma i obećanja. Pogotovo ako pišeš sam, pa onda ja sam u tome jako onako pedantan i sve to, pa onda dođeš do tog miksa, pa i tu isto smiksaš nešto pa nisi zadovoljan. Tako da može potrajati par godina ako nemaš diskografa koji te s bićem tjera. Glazbenik Marko Tolja jedan je od ovogodišnjih ambasadora Nacionalnog dana albuma. Iako trenutačno vlada domaćim top listama singlova, duetom Sva blaga ovog svijeta, nastalog u suradnji s Mijom Dimšić, Marko ne skriva da mu je format albuma ipak draži. Ja što se tiče singlova albuma, apsolutno uvijek preferiram albume, iako znam da to više nije u modi, da to više ne funkcionira tako, ali ja sam nekako onaj old school igrač i nekako mi se puno više sviđa uzeti si neko vrijeme pa onda napraviti jedan konceptualni album i onda reći evo, to je zadnjih mojih par godina života, pa poslušajte. Album je za Marka poput dokumenta jednog vremena i rada u tom vremenu. To je jedan od razloga zašto sam ambasador, zato jer pokušavam, koliko god da me svi uvjeravaju da je to nemoguće u današnje moderno vrijeme, nekako vratiti taj trend snimanja albuma. Pa evo, daćemo se od sebe.
Prvi i jedini u svijetu uz kolege u Velikoj Britaniji, domaći diskografi okupljeni u Hrvatskoj diskografskoj udruzi proslavili su ovaj dan prvi put prošle godine, kada je obilježena 70. obljetnica albuma. Tom prigodom objavljena je knjiga 70 priča o albumima povodom 70 godina od prvog izdanja, čiji su autori bili uvaženi glazbeni kritičari Hrvoje Horvat i Zlatko Galm. Ove godine HDU priprema novo izdanje spomenute knjige, u kojoj će se naći priče o albumima iz pera novinara Večernjeg lista Samira Mile. Urednik knjige još jednom je glazbeni znalac Siniša Škarica, a nizu priča ove godine pridružit će se i digitalno glazbeno izdanje koje uređuje novinar, voditelj i urednik s Hrvatskog radija Zlatko Turkalj. Uz navedeno, HDU će ove godine na poseban način surađivati sa Školom primijenjene umjetnosti i dizajna u Zagrebu kroz umjetničke radionice posvećene Nacionalnom danu albuma. Više informacija potražite na društvenim mrežama Hrvatske diskografske udruge. Velikim koncertom u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski Meri Cetinić će 17. listopada obilježiti 40 godina solističke karijere, koliko je prošlo od njezina albuma Prvijenca, prodanog u dijamantnoj nakladi i izdanja pjesme 400 đuna. Glazbena diva glazbom se bavi više od 4 desetljeća, a prva je glazbena iskustva prikupljala u splitskim grupama Če, Delfini i More. More, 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 more. U svojoj bogatoj karijeri skladateljica, kantautorica i instrumentalistica Meri Cetinić može se pohvaliti s 23 albuma i 18 singlova. Kao skladatelj ili izvođač surađivala je i stvarala s jako puno velikana domaće, ali i inozemne glazbene scene. Poznate su i njezine mnogobrojne suradnje s klapama u kojima daje svoj specifičan otisak kada spaja soul, dalmatinsku tradicionalnu melodiju, jazz i pop. Da bi s tobom ja zauvijek bila. Splitska glazbenica i pjevačka legenda u Lisinskom će izvesti najveće hitove iz svoje dugogodišnje karijere, među kojima su More, Dome moj, Konoba, Zemlja dide mog, Samo simpatija, U prolazu, Ja sam žena i Potraži me u predgrađu, uz goste kćer Ivanu Burić, obrazovanu glazbenicu i dvije klape. Oprosti majko, oprosti sinu, vidiš ko slijep, da lutam u mora. Pjevam ti pjesme, pišem ti riči, morao sam ići, znaš šta morao sam. Smirit se neću, tražit ću sreću, tuđinom idem, ne znam gdje mi sam. A srce neće, ja znadem gdje će, tu nije dom, vratit ću se ja. Tu nije srce zastalo, tu moje sve je ostalo, svaki mi korak duša zna. Otvori vrata kad usnu, ti čuješ moju molitvu, znaćeš da blizu sam ti ja. Neka te čuva, dragi Bog, zapuši vitre pismu, neka čuje cili rok. Oprosti, majko, oprosti, sinu, vidiš ko slijep, da lutam u mora. Pjevam ti pjesme, pišem ti riči, morao sam ići, znaš da morao sam. Smirit se neću, tražit ću sreću, tuđinom idem, ne znam gdje mi sam. A srce neće, ja znadem gdje će, tu nije dom, vratit ću se ja. Se jesen vratila i kuća se oladila, dica su putem krenula. Tu popila
Otkrila se rakija i opet su zapustila na spomen našeg staroga. Neka te čuva, dragi Bog, zapuši vitre, pismu neka čuje cili rok. Oprosti, majko, oprosti, sinu, vidiš ko slijep, da lutam u mora. Pjevam ti pjesme, pišem ti riči, moro sam iži, znaš da moro sam. Smirit se neću, tražit ću sreću, tuđinom idem, ne znam gdje ni sam. A srce neće, ja znadem gdje će, tu di je dom, vratit ću se ja.